Novi privremeni smještaj, još jedan u nizu. Nevoljno i polako idu u novi kamp. Život su spakovali u nekoliko kesa. Njihova budućnost i dalje je neizvjesna. Nadležni su u ponedjeljak podijelili letke u kojima se navodi da je novi kamp jedina opcija. Tu će biti sigurni i zbrinuti. Što je najvažnije, samo oni koji se ovdje registruju imat će pravo na razmatranje zahtjeva za azil. Ipak, većina od gotovo 12.000 izbjeglica i migranata za sada odbija preseljenje. I tamo je pakao. Već sam bio u zatvoru jer je Morija bila zatvor. Zar sad trebam doći tamo? Vidim ljude i automobile kako ulaze, ali ja ne želim niti ću ići tamo. Predsjednik Europskog vijeća posjetio je otok i obišao novi kamp nakon sastanka s grčkim premijerom u Atini. Uspjeli smo mu postaviti pitanje. Trebao se desiti požar u kojem je izgorio cijeli kamp da se ponovo raspravlja o ovoj temi na međunarodnom nivou. Šta ćete poručiti izbjeglicama koje su zaboravljene i izgubile svaku nadu? Hoće li ovaj put Europa, ali i druge zemlje, preuzeti odgovornosti i pomoći ovim ljudima da se njihovi zahtjevi za azil brže obrade? Moramo preuzeti evropsku odgovornost i zbog toga će Europska komisija dati konkretni prijedlog naredne sedmice ili do kraja mjeseca. Nadležni ministri država članica će biti odgovorni da ponovo pokrenu snažan politički dijalog kako bi se postiglo rješenje. Grčka vojska nastavlja sa raščišćavanjem terena i postavljanjem šatora za hiljade izbjeglica. Novi problem je kako sada privoliti i da se dobrovoljno smjeste ovdje. Grčki ministar za migracije izjavio da će policija morati reagovati ako odbiju poziv. Novi kamp je neophodan jer je izbjeglički kamp Morija, najveći u Europi, izgorio do temelja prošle sedmice. Jučer je objavljeno da su uhapšeni i osumnjičeni za podmetanje požara. Prema navodima grčkih vlasti, riječ je o 6 mladića iz Afganistana. Za malobrojne koji su preselili u novi kamp, voda je blizu, što je veliko olakšanje. Šatori koji čekaju da muškarci, žene, djeca, mladi i stari usele. Njihovo predugo i teško putovanje nije ni blizu kraja, a nada u bolji život još je na čekanju.